Ja se moram malo knjigama oboružati, jer ja sam malo stariji čovjek, nisam tako mlad kak vi, sa modernom tehnikom. Imate sve u mobitelu, tako to za čas riješite. Je li? Ja moram s knjigama, tako nekako se lakše snalazim. Evo, e, to smo više, to mi sam ja pripremali ovaj susret, pokušavajući nekako doći do što boljeg sadržaja. Imali smo naravno puno tehničkih problema. E, laptop najprije e, se uključio, ali nije htio ovaj da je ništa raditi. Onda bez dodira se naglo isključio, dakle. Pa sam bez uključio i tako je stavo, dakle, da nismo mogli nikuda, a je... Onda je pio uskočio malo u pomoć, pa nam je on pomogao da dakle, to riješimo, nakon sada vremena gnjavaže, muke, nikako se pokrenuti, to je jedan dobar znak, da bi mogli večeras biti jedan dobar susret, da ćemo moći uživati, jer to je jedan znak uvijek se e, neko buni protiv namještaja Božje riječi, protiv spasenja ljudi, pa onda na taj način, e, evo, ako često mnogi doći da tehnika zakaže, onda ga bi trebalo biti najžešća, najjača, da najbolje od se odradi, ali evo, tako je kako je. E, mi obrađujemo jedan crkveni dokument, a to je Dei Verbum, Božjom riječiju, se evo, na taj događaj, e, to je iz dokumenta drugog Vatikanskog koncila, evo, to je evo jedna knjiga koja vam može biti od koristi, kada želite proučiti dokumente crkve, tu su na jednom mjestu svi ti dokumenti koji evo, su na koncilu izglasani, po kojoj danas crkva živi. Mi ćemo samo obrađivati u ovom školskom razdoblju četiri dokumenta koji su konstitucije, temeljni dokumenti koji su dogmatski, to znači po njima se crkva ravna, oni su obvezujući jer su dogmatske konstitucije koje na taj način ima jednu jačinu. Jedna od tih je upravo o obrađujemo de i verbum, Božju riječ koja se navješuje, pobožno slušajući, vjerno je proglašavajući, tako započinje prva točka koju smo obradili na prošlom susretu, a danas nastavljamo od treće glave 11. točka, nadahnutost i istina u pismu. Ono što nam daje jednu sigurnost, da je Bog nadahnuo te pise i bog je istina on ne može drugo raditi nego zboriti istinu iako je ta istina izrečena preko čovjeka pa čovjek unosi sebe zato imate neke proroke poput ne znam Ezekijela, dalje koji ima jako velike vizije puno dakle objava a imate eh, neke koji su dakle možda suhoparni tekstovi jer bog na taj način onda funkcionira. Ali uvijek donosi istinu i onda kad je možda ta istina nekako u jednoj oprečnosti, u jednom e, nesuglasju što možemo često u Bibliji kao tako prepoznati. Evo, pa ćemo polako od točke 11. do 26. proći taj dokumentat i pokušati vidjeti što nam tu gospodin želi reći. Sve pismo bogoduhno korisno je za poučavanje, uvjeravanje, popravljanje, odgajanje u pravednosti, da čovjek Boži bude vrstan, za svako dobro dijelo podoban. Evo, upravo zbog toga što je Bog istina, što On stoji za svoje riječi, možeš bilo koji tekst Biblije koristiti. E, ona je od Boga nadahnuto, ima Boži izvor, ima dakle. Korisno je za poučavanje. Želiš se poučavati, želiš se nešto naučiti pametnoga, e, uvjeravanje. Ne možeš svojom silom uvjeriti ljude, nego Božjom riječju mi nismo sposobni nekoga uvjeriti, ali kad čovjeku kaže, o to ti je Božja riječ, Bog kaže tako, može ga se u nešto uvjeriti. Popravljanje. Da budemo bolji ljudi. To je temelj poslanja Bože riječi. Postat bolji čovjek. Ili odgajanje u pravednosti. Da nekako živimo tu pravednost u životu, jer ona je jedan od bitnih e, sredstava u duhovnom boju pašite bokove istinom, obucite oklo pravednosti. Ona je sasvim dio duhovnog boja. Ako ideš u duhovni boja, nisi pravedan, onda nekako ćeš teško doći do pobjede, odnosno bit ćeš poražen u duhovnom boju, jer nisi u pravednosti. Pravednost je jedna stožena krepost, znači vrhunska glavna krepost, po kojoj čovjek daje svakome ono što mu pripada. Bogu časti i slavu koju dugujemo Bogu, a čovjeku pomoć već šta treba nekom dati, znači dati svakome ono što mu pripada, to je pravednost. I ako to ne radiš u odnosu na Boga ili na čovjeka ne možeš ići u duhovni boje. Raditi, pa znači dati Bogu slavu i na svetu misu, nema diskusije hoćeš ići na misu, na misu nećeš ići na misu, to je hoće smiješno za ovaj, za ovaj sadržaj. Ideš na misu jer to je sasveni dio davanja slave Bogu, Bog je odredio kako on želi da ga slaviš? Ne kako ti hoćeš, nego kako on hoće. I ako ga ne slaviš nedeljom nisi u duhu pravednosti i onda ti je teško se duhovno boriti. Sveta misa nedjeljom je minimum za nas ljudi na ovome svijetu. E da to je bila pravednost da čovjek Boži bude vrstan, da možeš toga dobro odraditi, za svako dobro djelo podoban. Evo jedan kratka citati iz druge Timoteve, imamo sljedeći, na tekst isto sličan, to je malo. Tako nam je potvrđena proročka riječ, te dobro činite što uza nju prijanje, prijanjate kao za svjetiljku što svijetli na mrklom mjestu, dok dane osvane i danica se ne pomoli u srcima vašim. Ponajprije znajte ovo, nijedno se proroštvo pisma ne može tumačiti samovoljno, jer nikada proroštvo ne bi ljudskom voljom doneseno, nego su duhom svetim ponesene ljudi od Boga govorili. Pitamo se gdje je bio Martin Luther, ovaj tekst je davno napisan, on vjerojatno to nije čuo za tu rečenicu u Bibliji, dakle, pa je onda on samovoljno tumačio Bibliju, mimo crkvenog učiteljstva i nastoje problem. Danas nije oko 200 veći manje protestantskih zajednica, jer svako na svoj način tumači Božju riječ. Vrlo opasna pojava. A jedna od funkcija diabolusa, tak mu je ime, onaj koji dijeli. To ide do te mjere da recimo, što se tiče protestantske zajednice, imamo dvije protestantske zajednice u Zagrebu, pentakostanog smjera, udaljene možda kilometra jedno od druge, koje su u svađi, jer Pavo piše u Bibliji da žene moraju nositi maramu kad su u crkvi, a oni drugi kažu da ne mora nositi maramu. Zaista piše u Bibliji da žene mora nositi maramu. Koliko je dana žena bez smarama, vidiš, ne slušaš Bibliju, dakle, ne, nije dobro. Jer... Ali to je ne dobro Bože riječi. Pava je napisao da žene mora imati marbu na glavi kad su na Bogu služiju. To kod nas danas nema, jer je to bilo u onom vremenu rečeno i za onaj kontekst riječi. A danas u Zagrebu dvije pentekostalne zajednice, protestantske dakle, se oko toga svađaju. Treba marbu nositi? Ne treba. Jer ovi kažu, tako piše u Bibliji, da kaže Pavel, a oni kažu pa to je bilo za ono vrijeme, to je taj kontekst. Zato je jako važno da ne tumačimo svojevoljno pismo jer ono nije od Boga doneseno. Vidjet ćemo malo kasnije jedan proces kako je ta Božja riječ išla, ona je išla preko ljudi, išla preko autoriteta iza kojeg je Bog stajao. Nikada nije svojevoljno dozvoljeno u Bibliji nešto raditi i reći aha to piše ovdje, jer onda ja ti je u pravu jer kaže u Bibliji nema Boga. Ima jedna rečenica tako u Bibliji. Nema Boga. Ali prije toga rečenica reče luđak u srcu svome. Nema Boga. <laughs> Onda je to je drugačiji kontekst. <laughs> Zato moramo paziti da ne tumačimo svoje vodnu Božju riječ. I dakle citati ima jako puno koje možemo se nama svidjeti, ali ako nisu u kontekstu Biblije učiteljstva crkve, mogu biti koji puta i opasni. Dakle, i treći tekst imamo. A strpljivost gospodina našega spasenjem smatrajte, kako vam je ljubljeni brat naš Pavao napisa po mudrosti koja mu je dana. Tako u svim poslanicama gdje o tome govori. U njima ima neš, ponešto nerazumljivo, što neupućeni i nepostojani iskrivljaju, kao i ostala pisma, sebi na propast. Možda se ovdje malo Petar našalio sa Pavlom, jer znate da je Pavao napao Petra jednoj zgodi. Ovdje sad Petar napada Pavla, dakle, dakle nešto nerazumljivo piše, dakle ko će to sve shvatiti ko je on napisao, ali... Tako se malo mogu u svijesti malo šaliti jedni s drugima ili upućivati. E, evo Petar ovdje upozorava Pavlo da se piše, zapisuje, da je Pavo nešto napisao što ne upuči, ne razumiju možda težak je govor Pavlu, nije ga lako razumjeti. To je jedan od najučenijih ljudi svoga vremena. Za razliku od Petra koji je ribar, koji piše jednostavnim riječnikom, da ga svako razumije. Pavo je najučeniji čovjek, i piše jednim vrlo složenim riječnikom, pogotovo poslanica Rimljanima, ona je bremenita izričajima, jer on se obraća centru tadašnjeg svijeta, Rimu, i piše najsnažnijim govorom što može. Ili njegov poznati govor u Ateni, gdje se spremao, to je bio tada kulturni centar svijeta, Atena, i on je došao u Atenu, na, ono, maksimalno nabrušen, na da što više toga odradi i tamo je doživio najveće poniženje. Jer išao je Pavao svojom silom, svojim znanjem. Hehehe, sad sam ja glavni. Najviše su ga ponizili u Ateni. Nikad više u Atenu nije išao od muke koji je tamo doživio. Drugi put ćemo te o tome slušati. I svi su ga napustili. Jer išao Pavao svojom silom. Dakle, mi radimo uvijek u duhu Božjem. Zato uvijek duh Božji moramo što bolje upoznati da bi na taj način nekako mogli ići naprijed. ovih ovaj par citata, vidite koliko je važno pristup Bibliji, da to nije nešto jednostavno, a o tome sve mu govori ovi dokumenti crkve, nadahnutost istina u pismu. Kako je do nje je došlo, na koji način to je odrađeno, kako Bog iza toga svega stoji, pa je točka broj 12, kako se ima tumačiti pismo, evo nešto smo od toga do sad prošli, još ćemo malo toga proći oko moje večeri, da vidite što se treba uzeti u obzir, da na pismo možemo što bolje razumijeti i da bude za nas što korisnije. To je, negdje je pisano negdje 1350 godina ta knjiga. 40 ljudi nju je pisalo. A svi pišu u istom duhu. Sve je to objedinjeno zajedno. To je jedno čudo. Ista poruka, a ta je poruka izrečena u točci broj 13, da se božanska mudrost spustra do nas ljudi. Jedina vjera koja to naučava je kršanska vjera. U tome je bitna razlika od ostalih vjera. U svim ostalim vjerama, Bog je je jako, jako daleko i ti moraš posjetiti, moliti, trapiti se, činiti žrtve, pa čak i prinositi ljudske žrtve, da bi te Bog mogao čuti. U kršćanstvu Bog dolazi u sredinu. Našu ljudsku, našu patnju, do tereta križa. Toliko se Bog snizio i spustio. To je poslanica Filipljanima, da on, vječni Bog, vječna mudrost, ponizi samoga sebe, sve do smrti, smrti na križu. I zato ga Bog uzvisi i daro imena nad svakim imenom. Da se na ime Isusa pridne svako koljeno nebesnika, zemljika i podzemljika. Toko je Bog velik. Spustio se do nas. Treba do nas to cijeniti. Taj Bog je jako blizak. Reče sveti Augustin da ti je On bliže tvom srcu nego što ti sam sebi. Bliže ti je. Ne moraš ga tražiti po nekakvim planinama, dubinama. Samo možeš u svoje srce. Tu je Bog tu ćeš ga svakako naći. Tako da si u molitve, imamo, hvala Bogu, uklanjanje u našoj župi, imamo, dakle, čitanje Biblije, razne milosti, gdje Bog može doći u tvoje srce, ali moraš mu to na svoj način onda dopustiti. Evo, to je točka broj 13, što se tiče e, dokumenta, i onda će broj 14 govori o starom zavjetu. E, Povijest spasenja u knjigama staroga zavjeta. Kako je to krenulo, što je tu Bog sve činio. Pa onda imamo e, razna tumačenja, tu vam svakako dobro dođe, knjiga Celestina Tomića, pristup Bibliji. Radi se o mom prostornom fakultetu, dakle velikome bibličaru, čovjeka koji je rodom sa Visa i ovih dana su e, u prigodi stote godišnjice njegoga, njegovog rođenja, oci konventualci odlučili službeno proglasiti postupak za njegovo proglašenje svetim. Znači, evo, toliko samo ako riječi, kakav je to bio čovjek, malo da se nasmijete vi koji ste studenti, kad smo polagali ispita, kod njega je to bilo jako teško, jer su to bili neki teški biblijski tekstovi, onda je on da smo mi slabi ili a dok smo mi pisali, odgovarali, on ima imao glavu kroz prozor, tamo gledao ptičice, dakle, da možemo mi prepisati neki tekst, jel, dakle, da se ne osramotimo dok uh, pišemo kontrolno, dakle, dakle, da na taj način, jeli. vrlo pošten profesor, jako dakle. bi <laughs> Tad je bilo, jako bilo kod njega pisati kontrolni, dakle, možeš prepisati, on gleda vani, kroz prozor, <laughs> i tako, jel. No, dobro, evo, to je bio Tomić, divan čovjek, e, visok, dakle, u svom, na obrazbi, imate preko 30-ak njegovih knjiga, Dakle, na hrvatski je napisano Bibliji, cijeli stari za kompletno komentari svih knjiga biblijski, ovo je jedan od, dakle, od naj, e, najljepši pristup Bibliji. E, nije loše pročijati s obzirom na ovu tematiku koju danas imamo, e, jednostavno pisano, iako je to evo, bio prosto u fakultetu, ali e, osnovno je moramo nekako upoznati da bi mogli dokučiti što to Biblija zapravo govori. E, to je jedan cijeli proces nastanka Biblije nikako nije nastalo samo od sebe dakle. e, rekao bih ovako svako vrijeme ima svoju specifičnost abraham je bio čovjek koji je morao prvi osjetiti boga nama danas lakše znate mi imamo e, puno tih tekstova znamo o abrahamu puno toga pa možemo se na temelju njegove vjere lakše osloniti abraham nema ništa on prvi kreće u anturu s Bogom. Do te mjere da je još uvijek pod utjecajem starih kultura, žrtvovanja djeteta, to imamo žrtvovanje Izaka, gdje on dakle čini sve da se Izaka žrtvuje, jer živi u tom vremenu. Bog čudesno zahvaća i kaže, ne sina, nego evo ti ovna, njega žrtvuj, e, to je meni draža žrtva, ali mi je drago da si htio sina žrtvovati. Do te mjere išao Abraham. I tu da počinje naša vjera. Sa Abrahom nastaje židovski narod, koji se polako onda sve više otvara i polako sa Mojsijem i kasnije vremeni počinju prvi tekstovi Biblije, pisani tekstovi. Mi danas nemamo nijedan sačuvani tekst iz tih vremena, to je razumljivo, jer se pisao na papirusu, znači na jednoj trstici, koja je brzo se uništi. Moramo se uživjeti u vrijeme kad je što, kad je što se događalo. Znači, izborni biblijski tekstovi danas ne postoje. Nego imamo tko zna koji prijepis tih tekstova što je došlo do nas na ovim prostorima. Znači, prvi ljudi zapisuju nekakve tekstove na papirusu. To se može zapaliti lako, kiša može to uništiti, može se moga slova moga razmrljati i nemaš više teksta. A Bog je nešto objavio i tako ide da po redu, tekst za tekst, onda kad je to Bog neki način objavljuje, nešto se to zapisuje, marljivi ljudi to prepisuju, Bog se objavio židovima, jer oni su tome jako pedantni, paze na svako slovo, Isus kaže u evanđelju da neće proći dok se ne obisini sve, jako jedan zares izbaciš, to je slovo jot, to je jedan zares u hebrejskome, znači jedan mali zares, ako njega izbaciš, imat ćeš problema na sudu Božjem. Tako nekako Isus ono kaže u svojoj rečenici da ne smiješ nijednu jotu izbaciti iz pisma. Jedan zarezić je Toliko su židovi pre, precizni, pedantni u tom prepisivanju. Ali naravno, to su i prepisali ljudi, a to znači podosta e, nesavršeni, o čemu govori ovdje profesor dakle, Tomić, koji su to sve e, mogućnosti u tom prepisivanju. Zato postoji jedan dio koji se zove kritika teksta, jedan od bitnih dijelova Teološkog fakulteta, povijesti kritika teksta Biblije. Biblija je nadahnuta knjiga, ali nije pala s neba. Nastala je u vremenu i u povijesti. Ona je i ljudska riječ. Božja riječ u čovekove riječi, u čovekovu jeziku. Izvorni tekstovi bez pogreške su izražavali ono što je Bog htio priopćiti. Ali mi ne posjedujemo ni jedan propis, su redovito pisali na troštom papirusu, samo veoma suha klima i suhi pijesak Egipta mogu je sačuvati dulje vremena brojne papiruse. Brza pohvarljivost papirusa tražila je hitno prepisivanje tekstova potrebno je proročke tekstove neprestano prepisivati i umnažati prepisivanjem tekst se kvario mijenjao bog je mogao na čudan način učiniti da tekst ostane nepokvaren ali to nije učinio postavlja se pitanje da li nam je izvorni tekst u tolikoj mjeri iskvaren da nam više ne može predstavljati sigurni izvor objave ako je to do nas došao tekst toliko iskvaren, da nam on više ne predstavlja sigurni zaklad vjere i morala istinu spasenja. Tada nam ne bi ništa koristilo što je Bog po nadahnuću bio kod postanka knjiga njihovim začetnikom. Dakle, je to je logika stvari. Znači, Bog je morao sačuvati i te prijepiske tekstova, stajati iza njih i nekako dok sam pripremao ovu temu, došla mi je prekrasna jedna misla, bar se me je tako svidjela, je, u svijetu su uništene mnoge biblioteke, i su bile na tisuće knjiga, no, ratovi, požari, razne nevolje. Imate e, u Efezu uništena biblioteku u Epidaurusu. Dakle, na mnogim mjestima su poharali vojske i uništili kulturu čovečanstva. Spalili na stotine knjiga možda neki vrijednih značajnih. Kod Biblije je obrnuto. U sve moguće nevolje, sve moguće ratove, u sve moguće progone, mi u 21. stoljeću možemo reći imamo sabranu biblioteku biblijskih tekstova. 73 knjige koje su Biblije Bibliji naslagane za naše dobro. Kakvo čudo. Tolike biblioteke uništene a naša biblioteka, jer je Biblija, je biblioteka, to nije jedna knjiga. 73 knjige ima u Bibliji i zamislimo još jednu policu, 73 knjiga naslagane iz vremena prije Isusa Krista pazi, ili u njegovo vrijeme. I te knjige su ti sačuvane na tvojoj polici. Zove se Biblija. Kako čudo Božje. A malo sad ćemo kasnije vidjeti zašto je to čudo Božje, kako je to uopće nastavilo, kako je išao taj jedan proces, tako da svako vrijeme može Bogu na nečemu zahvaliti. Abraham na daru vjere, židovi na otvorenosti toj Božoj riječi, razni ti tekstovi, pisi, sve ono što je na svoj način nekako išlo tim smjerom. Pa evo, dakle, u tim tekstovima valja išitavati e, da li je tekst materno potpun, imate negdje u Bibliji na nekim mjestima gdje imate točkice. Znači da taj tekst fali. Danas ga još uvijek nemamo u kompletu. Imamo ga u većini, ali ne u kompletu. E, znači, jedna kritička potpunost, da li je taj tekst u potpunosti kritičan, kako treba biti, izvorni. Tražimo, izvorne tekstove tražimo. Onda imate e, uzroci tih raznih pogrešaka e, mogu biti povijesne činjenice, e, pisti su dijelo radovito diktirali, stil kod diktiranja je slobodniji, življi, ne pazi se na stroge gramatičke ili neke druge finese. E, Prepisivači su sami činili i prepisivali tekstove. E, Pogreške mogu biti, dakle, na taj način e, u slušanju, da je krivo čuo riječ, čuo, možda su krivo vidjeli ako su potpisivali sami ili su nešto krivo upamtili sve su to stvari koje treba uzeti u obzir kad govorimo o izvornom biblijskom tekstu do kojega treba doći i zato valja poštivati tolike ljude kroz povijest koji su se trudili sve ovo ostvariti u našu korist da mi imamo jedan zdravi biblijski tekst to je jedan silan posao uspoređivati razne tekstove paziti da li se prepisano kako to može biti smiješno, to vam je ona poznata zgoda kod svetoga Jeronima, koji je nekako, još danas nije jasno zbog čega, krivo shvatio e, Mojsija koji je razgovarao s Bogom. budući da je u hebrejskom slična riječ rok i svjetlost, jer je preveo da je Mojsija imao rogove na glavi nakon razgovora s Bogom. Vrlo čudno, dakle. I to imate u Vulgati napisano, da je Mojsiju iz glave izbijali rogovi. Pa onda Michelangelo, kad pravi poznati kip Mojsija, napravi dva mala roščića, jer kako će se da, kad piše u Bibliji, da mora imati rogove na glavi. Ja dakle. e to je jedna, jedna, jedna takva zgoda, gdje je tekst krivo e, nekako svačen. Danas vam u Bibliji piše da je Mojsija isijavala svjetlost iz njega. Ali kad čitajte Vulgatu, prevod svjetloga Jeronima, tamo piše da su bili rogovi na tom mjestu. E, to je ta kritika teksta, koja se morala provesti, da bi se došlo do izvornog e, svačanja tog teksta. E, zašto je to ironim preveo sa rogovima, koji je imao predložak ispred sebe, on je isto jako pedantan čovjek, znači teško da je pogriješio, ali evo, dogodila se greška, pa je Mojsija dobio rogove na glavi, ako malo komično, da vidimo Mojsa je s rogovima kod Michelangela, upravo iz tog razloga, jer to je 16. stoljeće, kad još nemamo kritike teksta, a imamo vulgatu, stari prijevod, u kojem se ima rogove. Tako je onda Michelangelo to postupio. Dobro, imamo dalje na naše prezentacije. Evo vidite, ovo je nešto što se morate suočiti. Postoji jedna prekrasna priča. 1947. godine Bog čini čudo. nevjerojatno čudo. Pa to je naše vrijeme. Jedan pastir igra se i dječak od dječak bacio neki kamenčić u nekakvu rupu, i čuje da kamenčić dugo, dugo se kotrlja, pa nikad kraja. Pa je bacio još jedan kamenčić, pa opet isto. I nekako se to pročulo, obavijestili su dakle, nekada, neke ljude lokalne, mnogi su zainteresirali o čemu se tu radi, i onda su došli arheolozi, razni stručnjaci za te crkvene stvari i otkrili su takozvane dakle, kumranske spise. Pazite, 1900 godina, Sačuvani spisi iz, iz Isusovog vremena. Među ostalim bio je jedan biblijski tekst iz Ivanog evanđela koji je nedostoje u Bibliji i zahvaljujući kumanskim spisima on je ubačen danas u Bibliju jer ga prije nije bilo. 1900. godina Bog čuva neke spise u nekoj pećini. I e, to imate cijele knjige o tom kumanskim spisima. Znači ovakvi, ovakvi tekstovi izvučeni su iz jednog čupa, a čupova je bilo na tisuće bilo čupova, tu je jedan samostan, jedno druženje, jedni redovnika, koji su e, sačuvali te nekakve spise, dan se to sve istražuje kako do to toga došlo. Evo, to je ova ista stvar na ovoj knjizi, i ovo što imate ovdje. E, ti kumoranski spisi koji su napravili revoluciju na području Biblije. E, teško za to objašnjava što je tu sve bilo, da morate se pročitati knjige, da vidite kolika otkrića u 20. stoljeću zahvaljujući dječaku koji se igra pa kamenčić padne u rupicu. E, sina e, otkrića koje su evo znanstvenici podijelili na razne kategorije, vrste, to je jedna cijela znanost samo kubranski spisi koje nije loše proučiti. Evo dajte kako to izgleda. E, to je taj spis, možemo dalje. Lokacija kumrana je evo iznad e, Jeruzalem Betlehem na mrtvome moru, vidite gore Kubran gdje piše, jedna lokacija ljudi koji su tražili jednu pobožnost, jednu svetost života, povukli su se od svijeta kao neki redovnici i tamo proučavali dolazak mesije koji se upravo dogodio u njihovo vrijeme. I tako su čuli razne spise koji su došli do nas na taj način, raduje me vijest da je autobus prvi za svetu zemlju pun već, to ćemo se obilaziti, dakle na mrtvom moru se možete kupati i koji ne znate se kupati jer ne možete potonuti, to je mrtvo more, ne možeš potonuti nikako dakle, dakle možeš plivati bez problema, dakle, a nećeš se utopiti. Pa koji se još nisu prijavio za svetu zemlju se prijavio što prije, tako to malo reklama za svetu zemlju sljedeću godinu. E, autobus je pun mladih iz Botinca, to je lijepa vijest. Dakle. Za sad, čekamo drugi autobus malo starijih dakle mladih, dakle kako ćemo reći. <laughs> Dobro. Evo, to je lokacija, vidite gdje je taj kumran. I sad ćemo i kako to je izgleda ta jedna špilja. Evo, ovako je jedna špilja gdje je taj dječak bacio taj kamenčić i tu se onda otkrilo to silno bogatstvo tih spisa koji su obilježili 20. stoljeće gdje je Bog čudesno evo, čekao, sačuvao tu situaciju da možemo od njima nekako više razbiđati. Radi se znači u istom vremenu, spisi koji su novozavjetni, starozavjetni, ima i raznih vrsta podjela. Nešto govori i profesor Tomić u ovoj svojoj knjizi. O tim spisima imate i puno druge literature, možete se malo više pročitati pa upoznati o kakvim je to spisima sve riječ. E sad, imamo jednu e, e, razliku u Bibliji septuaginta... 70 orica pisaca, radi se o grčkim e, tekstovima. Naime, vama iz povijesti poznato, Aleksandar Veliki, među ostalima, osvaja u četvrtom stoljeću prije Krista i Palestinu. Znači, Izrael je pokoren, zahvaljujući Aleksandru Makedonskome, a to je Grk, Poganin, koji na svoj način e, pokušava nametnuti pogansku vjeru židovima najpoznatija knjiga Biblije tog sadržaja je Makabejci, gdje e, sedmorica braće ginu, jer žele ostati vjerni savezu Božim. Ginu zbog svinjetine. Malo čudno, a to je tako. Je e, znači, židovi ne smiju jesti svinjetinu i da bi ostali vjerni Bogu, e, oni rađe daju život nego da prekrše zavjet prema gospodinu. To je knjiga Makabejaca, to, ako čitate tu knjigu, nađite na daj sadržaj, Znači gdje je Grčki Poglavar koji je osvojio Palestinu pokušao nametnuti poganski način života židovima, a oni su tome odupiru i sačuvaju svoju vjeru. E, dakle, tu imamo jednu cijelu priču i sad uz to područje Grka vezane su nam sedam knjiga iz Biblije koje židovi ne priznaju. U tom je razlika između naše kanona i židovskog kanona Starog Zavjeta. Eh, oni imaju 39 knjiga za koje spadao i Bog nadahnu, a ti sedam knjiga među koje spadaju Makabejci ili knjiga i knjiga Sirahova, ne priznaju, jer tu je biblijski pisac od Boga nadahnut eh, pokušao objasniti zašto je dalje vjeran Bogu, biblijskome Bogu. Zašto je dalje vjeran tom Bogu, dakle? Eh, I znači oni to da to nije nadahnuta knjiga, a evo, koliko ja čujem, mnogi od vas čitate knjige Mudrosti, knjigu u Sirahovu, zamislite da te knjige nema u Bibliji. Da to nije nadahnuta knjiga. Koliko bi bili oštećeni u tom događanju Bože riječi, da su te knjige izbačene iz Biblije. Ko židova ih nema, ko nas kršana ima, upravo iz tog razloga, odnosno katolika ima, nema ih kod protestanata, isto nema, oni to isto izbacuju, jer slijede kanon, e, st, e, židovski kanon, gdje tih knjiga nema, evo pa zato imamo kod protestanata 66 knjiga, a katolika 73, odnosno židova 39, stari zavjet kao takav, plus 7, bilo bi 46, da priznaju te e, tekstove. Evo malo čisto u tom sada to vidite. Kanonske knjige su knjige koje ulaze u kanon, Popis knjiga Svetoga pisma. Kad je riječ o starozavjetnom kanonu, on se razlikovao kod židova u Izraelu i u dijaspori. Naime, ovi potonji koji su koristili Septuagintu, grčki prijevoz staroga zavjeta, u kojem su bile, knjige, bile knjige i knjige kojih u Hebrejskoj Bibliji starom zavjetu nije bilo. Te knjige koje su u kanon ušle kasnije, u drugom krugu, zovu se Deuterokanonske, grčki Deuteros drugi. Iako su židovi na koncu odbacili deuterokanonske knjige jer nisu pisane na hebrejskom, one su u kršćanstvu koje je uvijek priznavalo septuagintu zadržane. Međutim, postoje i dijelovi septuaginte koji nisu prihvaćeni u katoličkoj crkvi, kao što je primjerice treća knjiga o makabejcima. Evo, to je jedna knjiga koja nije ni kod nas prihvaćena, to su te silne rasprave koje postoje na jednoj teološkoj razini. E, sad ćemo vidjeti razloge zbog čega mi prihvaćamo septuagintu, jer ima citate u Novom Zavijetu iz tih dijelova. Evo su neki citati s tih Znači imate Matej 27.43. Uzdao se u Boga, neka ga sad izbavo, izbavi ako mu omilje. Da govorio je, sin sam Boži. To znate odakle, sa križa, da Isus umire na križu, dakle oni ispod križa govore tu rečenicu, ako je sin Boži, neka evo dakle siđe si s križa. A to je citat sljedećih tekstova. Mudrosti. Jer ako je pravednik Boži sin, on će se za zauzeti i izbavit će ga iz ruku neprijateljskih. Znači, knjiga mudrosti spada u tu septuagintu e, koje su odbačene. Na najsvečanijem trenutku, da će u povijesti, su umre na križu, e, oni koji su ispod križa citiraju tu septuagintu. Dakle, taj tekst je. Ili još bolje psalam 22.9. U Jahvu se on uzda. Neka ga sad izbavi. Neka ga spasi ako mu omilje. Znači, to je psalam koji Isus moli na križu. Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Prvi redak je tako. Deveti redak ponavlja ovu situaciju. Koliko je Bog velik? U jednom psalmu, 22. napisao je cijelu kalvariju. Zato nije Boža riječ onda. A psalam 22. je pisan tisuću godina prije toga događaja. Doslovce onako kako se dogodio, tako je zapisan. A nam je bitna ova mudrost, znači to je nje četvrto stoljeće prije Krista, da je isti tekst prisutan i u toj septuaginti koju e, židovi odbacuju i e, protestanti, a mi ju prihvaćamo jer ima ono što je bitno, iste te citate. Ili sljedeći tekst. Ići će pred njim u duhu i sili Ilinoj da obrati srce otaca k sinovima i nepokorne k razumnosti pravednih, te spremi gospodinu narod pripravan. To je znači, tekst koji se odnosi na Ivana Krasitelja, koji hoda u sili Ilinoj, kaže Isus, a opet imamo citate iz Sirahove knjige i Malahija. Određen si u prijetnjama idućim da umiriš srđu Božju prije što ona provali da, provali da obratiš srca otačka sinovima i da obnoviš plemena Jakovljeva. Malahija. On će obratiti srce otaca k sinovima, a srce sinova kocima, da ne dođem i udarim prokledstvom zemlju. E, to je zadnja rečenica Starog Zavjeta. Prema raspredu Malahija, ako gledamo po, po raspredu knjiga, Znači, zadnja rečenica starog zavjeta. Kao što znate, u našoj župi ovdje postoji velika duhovnost da zaista to ostvarimo. Da sinove dovedemo k očevima i očeve sinovima. Jer tu je zapravo cijela duhovnost crkve. Isus kaže, kad dođete ocu u nebo, više me nećete ništa pitati. Mi će vam sve jasno. I to je mi ovdje pokušavamo na zemlji ostvariti. Ova naša zajednica funkcionira upravo na taj način da pokušavamo rekli bi onako i kroz Zagreda i Poljubac i Dodir i sisak ruke, pokazati tu ljubav ili kroz nekakvi razgovor, druženja će, to je, je bit ove naše zajednice, upravo očeva duhovnost, dovesti sinove kocu i srca očeva sinovima, da bude to zajedništvo i blagostvo koje Bog namjenjuje. Evo to je isto citat da će odnositi se na, na iliju odnosno na imena krstitelja za kojega Isus kaže da je novi Ilija, koji dolazi na ovaj svijet i to čini. Znači, imamo Sirah, opet knjiga iz Septuaginte, koja to donosi taj tekst u cijelosti, kao i Malahija sa svojom riječu vezano za Ivana Krasitelja. Držite se dakle, opašite bedra istinom, obucite oklop pravednosti. To je onaj duhovni boj za koji vi znate iz poslanice Fežanima, već sam malo na početku govorio o tom, o tom tekstu, pravednost je bitna točka, a kaže nam knjiga mudrosti sljedeće. Kao oklop obući će pravednost, a kao šljem stavit će sud bez himbe. Pravednost je obukao kao oklop, stavio na glavu kacigu spasenja. Vidite, Bog isto govori preko Izaije, koji je sigurno 100% nadatnuta knjiga biblijska, tu se svi slažemo, preko knjige mudrosti, koja je sporna knjiga Septuaginta, da li je to dakle, od Boga ili nije, mi katolici ćemo da jest upravo zbog ovih citata. Tako možete naći u još takvi citata, ja sam zaboravio i par nekoliko, da vidite kako se Božja riječ mora čiti u jednoj cjelini, ne u jednoj odvojenosti, nego moraš uzeti e, kompletni događaj da možeš to sve nekako jasnije razumijeti. Vjerom Henog bi prenesen da ne vidi smrti, te iščeznu jer ga je prenio Bog, doista prije prenosa primio je svjedočanstvo da omilje Bogu. Sirah govori o tome sljedeće. Henok se svidio gospodu i bi prenesen uzor obraćenja za sva pokoljenja. I postanak gdje je to zapisano. Henok poživje u svemu 365 godina. Henok je hodio s Bogom, potom iščeznu. Bog ga uze. Zanimljivo, živio je 365 godina. Ok, jedna brojka nam je jako značajna žive, ako to prevedemo na dane, ne na godine, ajde živi 365 dana s Bogom. Budi Boži. Malo, malo simbolično govora, e, kroz te godine njegovog života na ovome svijetu. E, vidite, opet, dakle, Sirak, e, posao, sve se poklapa u toj Božoj riječi koja nam je e, sve strane objavljena. Dobro? Ajde. Čovječe, tko si ti zapravo da se pravdaš s Bogom? Zar da dijelo rekne tvorcu, što si me ovakvim načinio? Jer tko bi tebi smio kazati što si učinio? I tko se smije oprijeti sudu tvojemu? Dakle, Kolik li neopakosti vaše? Cijeni li se glina kao lončar, pa dijelo rekne svome tvorcu, nije me ona činio? Ili lonac da rekne lončaru, on ne razumije ništa? Budimo svi zajedno dobra glina koju Bog oblikuje kako On hoće. Dopustite, Bog oblikuje na svoj način. mu dođi, prepusti se, vjeruj u ljubav, pa će te Bog prekrasno oblikovati i tjelesno i duhovno, da ćeš moći ga slaviti u svome životu. Ali On to ne može ako ti to nećeš. Treba ti ići na molitvu, na susrete s njime, čitati Bibliju. Dopusti Bogu da te oblikuje onda se događaju prekrasna čudesa u našem životu. Evo, tako nam, e, kate, ovaj dokument Dei Verbum, u 14. točci govori povijest spasenja u knjigama Staroga Zavjeta, zapisana, često je čitamo, citiramo, evo, mi smo nešto toga pokušali danas ovdje vidjeti. Važnost Staroga Zavjeta za kršćane, mi to prihvaćamo sve, i ovu Septuagintu, sedam spornih knjiga, iz razloga kojeg sam naveo, da u najključnijim tekstovima Novog Zavjeta, vidjeli ste o Hebrejima, Rimljanima, Efežanima, imamo citate iz tih knjiga, zato to je to jako važno, jedinstvo obaju Zavjeta, to je bit, dakle, stari Zavjet nam nešto skriva, a u novom se sve otkriva, rekao već davno, Sveti Augustin, Ambrozije, dakle, crkveni otci koji su prepoznali važnost toga govora. U Novom Zavjetu je odličje Novog Zavjeta, to je centar. E, e, centar svega je evanđelje. I e, evanđelje moraš onda čitati, jer to je snaga Božja. Tako te Biblija kaže u Rimljanima. Evanđelje je snaga Božja po kojem se možeš spasiti. Ne treba ti ništa, ni stari zavjet, ništa. Treba ti samo evanđelje. Njega živiš, ideš putem spasanja. Ali ne da biti tako siromašno u svom životu, kad imamo ovo silno bogatstvo Bože riječi. Ali ti je za spasen dovoljno evanđelje. Ništa više. To čitaj i to živi. I tu je točka ti. Ne da ti ništa više. Ali, evo, naša potreba da se više obogatimo je upravo da vidimo to bogatstvo Bože riječi koje jednom ne suglasiju, ne u raskoraku, upravo sa željom da je što bolje upoznamo i doživimo. Apostolsko podrijetlo evanđelja. Tu nema nikakvog spora. Znači, sporimo se oko raznih stvari, ali da je evanđelje potekao od apostola, tu nema uopće nikakve diskusije, nikakvog spornog događaja, a to je jako važno, da smo na samim izvorima Božje riječi koja je izrečena preko Isusa Krista. Apostoli svojim životom garantiraju za tu riječ, jer svi od reda su dali život za tu riječ. A to nije mala stvar. 12 muškaraca, obiteljskih ljudi, spremno daje svoj život za tu riječ na tome crka počiva. Zato je crkva apostolska, e, to je velika vrijednost, dati život za nešto, ne daje život za bilo što. Oni su svi odreda dali svoj život i time su našu vjeru izazvali da gospodinu još više vjerujemo. E, Povjesni značaj evanđelja, e, isto je, danas se više upitno, mogu samo zločisti ljudi komentirati da Isus nije postojao. Imate knjigu koja se zove i ne samo Tesar, to je jedna zgodna protestantska knjiga, u koje e, se donašaju dokumenti svjedočanstva, da Isus ima više svjedočanstva o sebi nego četiri rinska cara zajedno. Oni su na položaju na moći, oni imaju vlast u rukama, za njih ima manje tekstova nego o Isusu četiri puta manje. Što isto dovoljno jasno govori ako želiš argumente brojčanosti. Više podataka o Isusu da je stvarna osoba nego o četiri rinska cara zajedno. E, pa to je dovoljno isto za, za razmišljati i vidjeti zašto vjerujemo u Isusa. E, drugi spis Novoga Novog Zavjeta, to je znači cijeli Novi Zavjet osim Evanđelja, e, također jasna poruka e, Božje riječi, jedan kontinuitet i ta Božja objava završava, kako kažemo, stote godine po Isusu Kristu. Smrću zadnjeg apostola, to znači Ivana Apostola, koji je umjeren na otoku u Patmosu, e, u sta, dubokoj starosti, pa sa stotom godinom službeno završava e, e, Božja objava, koja je počela tamo od Mojsija, e, pismeno nije 1250 godina prije Krista, pa do stote godine po Kristu, sve ukupno 1350 godina. Bog se trudio da nam napiše svoju riječ. U raznim fragmentima, kroz razne ljude, razne piste, razne događaje, kroz njihovu osobnost, i tu priča završava. Bog više nema što svijetu objaviti. Što je imao reći, to je rekao. Nema više što kazati. Zato kad ljudi idu po svijetu i govore o nekim novim objavama Božim, primjerice saj baba, da je on novo uh, utjelovljenje Božje, onda je to laž. I kako se Bog s njime našalio, saj baba umire na blagdan uskrsa. On u grob, a Isus iz groba, dakle, to je ovako malo, malo smiješno, jer je da se Bog tak s njime našalio, a on se buso prsta da je novi mesije, novi krist. Bogu se ne, ne, možemo suprotstaviti, znate, on je previše svet, da bi ljudska glupost mogla do, doskočiti Bogu, tako da saj baba u grob, a Isus iz groba van, na blagdan uskrsa, <laughs> da da Isus živi, a saj baba vjerojatno će nije nesat u povijesti. Dobro? Evo vidite, fragmenti starih Biblije. Imaš ovakav jedan tekst na ovom papiru lijevo kako vidimo i sad moraš iz toga iščitati Božju riječ. Prvo su ti slova dakle, jako čudna. Moraš vidjeti koja su to slova, uopće, koje je to pismo, koja je to poruka. Često nisu cijele rečenice ispisane, nego skraćenice koje moraš dešifrirati. Postoji jedna cijela znanost, imate debele knjižurine o tome kako proučavate ova pisma. Znači, prvo moraš jezik poznavati hebrejski, grčki, neki armenski, staroslav, bilo koji dakle jezik, na kojem je taj tekst pisan. Da uče znaš o čemu tu piše. Onda ti fali pola teksta, ti fali, to su smo ti kumarski spisi, neki, ovaj desni malo bolji tekst, ali ovaj je jako loš. I sad moraš i njega vidjeti što sad tu piše. Zamisli koliko truda se Biblija iščita. A ti danas kažeš, nemam vremena čitati Bibliju. Ovdje su ljudi uložili silne energije, svoj život, svoje znanje, da ovo dešifriraju. To je vrijeme nakon završetka Biblije, znači stote godine, pa do recimo 16. stoljeća, kad se Biblija prepisuje ručno. Zamislite ti neko da zadatak da moraš ovu knjigu ručno prepisati. Kako je to posao, dakle, ne? To ti je Biblija. Prepisivanje Biblije ručno. Slovo po slovo, rečenica po rečenica. 1100 stranica ove knjige. Pa ti to prepiši ručno. Zato morate jako vrednovati te stvari e, prošlosti e, u ovom našem današnjem vremenu u kojem živimo. Znači, svi znanstvenici i stručnjaci proučavaju ovakve spise i onda ju uspoređuju. Imate recimo deset ovakvih spisa. uspoređujući šta je točno, šta je krivo, gdje su slova zamijenjena, rečenice, rekli smo prije zbog čega se to događa, ljudska nesavršenost, čovjek se zbuni, evo, jer oni napiše rok umjesto svjetlost, jeli, a to je sasvim druga riječ onda, drugačija poruka, i moraš to sve prepoznati da bi došlo do jednog izvornog teksta. Dobro, dalje. Evo, oni to marljivo rade, to su vam mnoge knjige, prikazuju te redovnike iz prošlosti, znači benitinci, koji marljivo po cijele dane prepisuju tu knjigu to su primjerci prepisivanja tih knjiga starih evo dakle tekstova e, to su inicijali dakle početni nutri gdje oni naprave jednu sliku prikažu tog redovnika kako on to radi e, da bi imali nešto u povijest e, i tako iz dana u dan mediji od pet stoljeća šest gdje je svedime osnovao pa do tisarskog stroja jedna godina rade taj svoj posao marljivo prepisujući tekstove iz dana u dan, da ne odu u zaborav, da ljudi imaju od čega živjeti, da ta riječ Božja uzme svoga maha u životu ljudi. E, dolazimo do 13. koncila, u jednom slika smo pokušali naći toga koncila, gdje se, kao što znate, smo prošli puta nekako dotaknuli, proglašava kanon svetih knjiga. Zahvaljujući Martinu Luteru, koji je izazvao velike diskusije, Crkva se našla u jednoj nevolji i onda je svojim autoritetom proglasila, se nestali knjige bile su nadahnute, valja ih čitati, po njima živjeti i one su od Boga darovane. Bez obzira na svu njihovu nesavršenost i stvari koje su dakle nekako loše u tim tekstovima. Bilo kako, ali je od Boga nadahnuta knjiga, pa ono što mi danas imamo, Bibliju, ona je evo, tu na koncilu u šezdeset 1564. proglašeno, dogma točno koliko imamo nadaknutih knjiga u Bibliji koje su danas nama korisne. Evo ja sad ću doći polako prema kraju e, našega današnjeg razmišljanja. Vidite, puno toga se može tu išijeti. Ovu knjigu vam svakog preporučam, ne znam da li još možda ima e, u prodaje, to je dosta stara knjiga, ali ako možete do nje doći negdje u nacionalnom biblioteci, svakog je tamo ima, e, pročitajte se da vidite ovu tematiku na jedan znanstveni način, prikazano praktično, poučno, od našeg, možemo reći, evo, sveca već, Bata Celestina Tomića, konventualca, koji je cijeli život tako se posvetio širenju Bože riječi. E, imate e, jedan ovako isto klasični uvod, uvod u Bibliju, e, općenito, malo se nešto neki zvali pročite, na tanka knjižica. Evo, moj jedan kolega je profesor danas na fakultetu, isto konventualac, Ivan Karlić, on piše u sused Bibliji, dosta ovako čitka jedna knjiga, puno jednostavnije od Patra Tomića, ali evo, možete se na taj način samo pročitati i vidjeti što tu sve ima. Postoji jedna izubljena Biblija, tako se to zove. To su vam apokrifne knjige koje donose neke tekstove, dosta značajne, ali nisu svete knjige. Tu smo saznamo nešto više o Svetoj Ani, majci majke Božje, iz tih apokrifnih knjiga, neke događaje. Zove se izgubljena Biblija, jer ona dodiruje Bibliju, ali zapravo nije od Boga nadahnuta knjiga. I sad, uz ove sve tehničke stvari, znači ova pisma, vidjeli ste, dakle, ove rukopise, koji stvaraju jedan problem, I još ste morali razlučiti šta je od Boga, što nije od Boga. Ovo je jako slično kao da Bog govori, ali su to razni mitovi. Vi sigurno znate da u Bibliji postoje sve knjižene vrste osim mita ili bajke. Toga u Bibliji nema. A ovdje ima dosta mitova, bajki, pa toga u Bibliji nema. To je ovako vrlo zanimljivo jer bi Bog bio vrlo neozbiljan da priča mitove. U Bibliji postoje basne, to imamo basna, kad drveće ili životinje govore kao čovjek. To Biblja poznaje. Ali bajke ne poznaje ili mitove. Isto važno da naglasiti koliko je Božja riječ e, istinita. Ako ti neko priča priče, bajke, onda je to tako. Zabavno možda, ali nije ono što je život mijenja. Vrlo je zanimljiv detalj. Bog se pobrinuo da u Bibliji nema mitova nema bajki, Nego samo istinita riječ koja se ti s njom suočiš, tvoj se život bitno mijenja. Jedna prekrasna knjiga, Biblija i hrvatska tradicijska kultura, auto si dao truda, stipe, botica, da opiše koliko je Biblija utjecala na naš narod. Kolike poslovice, kolike e, narodni običaj, priče, bilo što drugo, što je vezano za Bibliju. Za stvari koje možda dajte, niste nikada čuli, znali, gdje se što je da događa, mnoge mudrosne rečenice, nalaze mjesto u Bibliji, a autor knjige je sabrao sva ta dijela u našem narodu, s čime se možemo jako ponositi, da imamo evo, jednu ovako debelu knjigu po kojoj možemo prepoznati tu kulturu Biblije u našem narodu. Evo, možda ko malo nešto kulturno čijati, možemo malo se s ovom knjigom poslužiti i vidjeti onda koliko ta Biblija značajna za naš narod, koliko je utjecala, a daj Bože da utječe e, trajno, da evo i nakon ovoga susreta, razmišljanja o Božjoj riječi, možemo još više to vam pronuti. E, u šestoj glavi, dokument crkve zaključuje, e, sve to pismo u životu crkve, upravo o čemu sad malo pričam, e, crkva časti pisma. Znači nikad nije bilo da crkva nije častila pisma, nego je e, od te riječi živjela, vjeruću da to Bog progovara za sva vremena. Pazite, završeno prije 2000 godina Biblija. Ona nama danas progovara istim žarom kao i onda kad je pisana. Tako je to nekako zamišljeno. Jer Duh Sveti vodi crkvu. On koji je nadahnuo pisa da napišu Bibliju, nama danas otkriva koji je to smisao te Bože riječi. Čemu ona služi? Evo, pa se puno toga lijepo ga otkriva. Kaže, prijevodi neka budu prikladni i ispravni, to je 22. točka, upravo ovo o čemu smo govorili, se što više dođe do izvornog teksta, da bude što bolja riječ. Kod nas imate prijevod nadbiskupa Šarića iz Sarajeva, koji se jako razlikuje od prijevoda Dude Fučak, koji je sasvim drugačiji. Neki imate Šarićev prijevod Biblije, meni je to dosta arhaični govor, pa mi baš nekako ne leži, više me leži Duden prijevod, ali evo, možete se koristiti jednim drugim, da vas to ne zbuni, u čemu je riječ. Dakle, dva različita prijevoda, iste knjige, dva različita izričaja koje se koriste. Kod nas je službeni prijevod Duda Fuček, dakle, opnijam, on se koristi u hrvatskom narodu, jer je nekako ljepši izričaj, pa su biskupi odlučili da se taj prijevod koristi kao službeni. Dakle, a ovo su ostale pokušaji raznih prijevoda doktora Šarića i drugih koji su se bavili tom tematikom Biblije apostolski angažman učenjaka, nešto sam danas o tome govorio, dalje se pozivaju učenjaci da što više se ulaze u Bibliju. Bilo koja znanstvena grana uđi, prouči Bibliju. Budi od koristi svome narodu, objasni nekakve možda nove no, no, novine, nove dato, sredstvo. Bilo bi dan zanimljivo da mi otkrijemo u svijetu Pavlu u poslanicu Laodiceji on ju je napisao, a nje nema u Bibliji. Šta bi se onda dogodilo? Išlo bi li proširenje, vjerojatno, moja pretpostavka, crkvenog kanona na 74 knjige. Moguće ta verzija. Ako smo našli prije 100 godina u kumoranskim spisima, spise stare 1900 godina, možda jednog dana nađemo, isto jednim dječakom koji je baca kamenčiće u neku rupu, možda nađemo i poslanicu od diceji. Zašto nje nema? Eto, izgubila se. Možda je pavo nešto zabrljavio. Pa je krivo napisao. Pa onda Bog kaže, ajde Pavle, tu ćemo poslanicu. Mahom da ne smeta u Bibliji. Ali? A možda u njoj ima neko otkriće koje će nam Bog u posljednjem vremenu dati. Budite otvoreni Božim čudesima. Znači, ako se dogodi, pretpostavljamo otkriće, poslanice Laodiceji, onda će stručnjaci, bibličari, to proučiti, da li je to tekst koji odgovara Pavlovom tekstu. Znači to se uspoređuje, svaka riječ se važe, da li to Pavli govor, nije govor. Recimo poslanica Hebrejima se tumači da toliko nije Pavlova poslanica, jer ima nekako od udara od Pavlove vizije života, ali se ipak pripisuje Pavlovom sklopu razmišljanja. Za poslanicu Rimljana je 100% sigurno da je Pavlo napisao. Tu nema uopće diskusije, tu su svi i protestanti i kazuti sigurni da ju je Pavlo napisao. Jer to je Pavlov stil, njegov govor i sve, sve što štima je. E sad dođe poslanica ona se pronađe recimo, onda idu ovi stručnjaci koji moraju to sve proučiti, da li to tekst, da li to odgovara, da li to je zaista poslancela audice, odisete falsifikat. I onda se daje crkvenom učiteljstvu prijedlog, evo, moramo i ovu poslanicu uključiti uh, u kanon svetih knjiga. Tako da postoji mogućnost da, ajde recimo za sto godina, Biblija bude imala 74 knjige, jer će se uvrstiti poslanice Laodiceje u popis svetih knjiga. To je živa crkva, znate. Mi nemamo uh, uh, kamene kipove oko sebe. Mi živimo u živoj crkvi. Kao što je papa Ivan Pavo II. uveo četvrto tajstvo krunice, radosno tajstvo, o, o, tajstvo svjetla, svojom vlašću je to uveo da se može o tome moliti isto. Tako, dakle, spletom okolnosti može se dogodi da se nađe poslanica laudiceji i da je crkva na vlast uvrsti u popis svetih knjiga imat ćemo jednu knjigu više, hvala Bogu, u Bibliji, o kojoj ćemo moći onda više razmišljati. Kako će to Bog posložiti, vidjet ćemo, čekat ćemo u povijesti. zatim falimo hvala, imamo dovoljno 73 knjige, to čisto dovoljno pročitamo i sve naučimo, bit će jako dobro, jer sad za ovu jednu više manje gore, dole, o toj postanici. E, važnost pisma za teologiju, to je isto razumljeno za to proučavanje, i dolazimo do 25. točke, preporučenje činjenja Svetoga pisma, zaključak je u 26. A mi ćemo sad evo onda zaključiti sa 25. Isto tako, Sveti Sabor gorljivo i na poseban način potiče sve kristovi vjernike, a osobito članove redovničkih zajednica, da čestitim čitanjem božanskih pisama izuče najuzvišenije poznavanje Isusa Krista. Jer nepoznavanje pisama jest nepoznavanje Krista. Neka dakle rado pristupaju samom svetom tekstu, bilo svetim bogoslužjem, posve ispunjeni božanskim riječima, bilo pobožnim čitanjem ili također putem ustanova i drugih za tu stvar prikladnih pomagala, koja se u naše vrijeme uz odobrenje i na poticaj crkvenih pastira posvuda hvale vrijedno šire. Evo, svi smo kao vjernici pozvani da u svetu knjigu sve češće čitamo, po njoj živimo i djelujemo. E, jer e, Poznavati Isusa Krista, to ti je najizvrsnije znanje, kaže sveti Pavo. Kad njega znaš, odnosno evanđelje kad poznaješ, i živiš po evanđelju, ništa ti više nije potrebno životu. Ti živiš radosni život. Evanđelje je radosna vijest. Znači, kad je evanđelje u tvojom srcu, ti možeš nužno biti radosan čovjek. To je zakon e, takvog ponašanja. Jer nepoznavanje pisma je nepoznavanje Krista, kaže sveti Jeronim. Ako ne poznaš pisma, ako ti ovo su danas predavanje ništa ne znači, evo ili ne znam to nije ništa dirnulo, teško će čitati Sveta Pisma. Ako ti nešto je nešto od toga što sam govorio dirnulo srcu, moći ćeš lakše čitati pisma, bolje ćeš poznavati Isusa. Kad su više poznaješ pisma, bolje poznaješ Isusa. E, Rado u samom svetom tekstu, bilo se tim bogoslužijem. Imate jednu knjigu na hrvatskome, to ćemo možda na sljedećim predavanjima razgovarati, kako je svaka liturgija bilo istočna, bilo zapadna prepuna citata iz Biblije. Znači, sveta misa je zapravo rad mnogih ljudi koji su uzeli neke riječi iz Biblije, znači najčešće Amen, ili Gospode samo iz duhom tvojim, ili e, Aleluja, znači neke riječi iz Biblije koje su ubačene u liturgiju. Zato ti je dobro na svetu misu i ve, ti si već u Božoj riječi. Jer liturgija je prepuna Božih tekstova. Oče naš, cijeli iz, Lukinog, iz Matevog evanđelja. Luka ima kraću verziju. Gdje to kreneš, imaš Božju riječ. Tako da, bez, bez, čitanja, ne govorimo o čitanju, nego samo govorimo o tekstovima koji se koriste na misi. Oni su vam zapravo spoj raznih rečenica iz Biblije kako bi narod mogao u Božjoj riječi uživati božanskim riječom, bilo povožnim čitanjem ili putem ustanova i drugih za tu stvar prikladnih pomagala. Evo, ove prazne knjige, vi možete danas preko moderne tehnike se time koristiti, ulazite što dublje u otajstvo Božje riječi. Koristite razna pomagala. Da tu riječ što bolje upoznate, da vas što više na srcu, mora se ta riječ često čitati, koji puta je dva, tri puta, pet puta isti tekst, da ga uče razumiješ, jer zloduh ne želi da ti čuješ Božju riječ, ona te spašava. Pa će te neko zvati telefon, neko će te ometati. Moraš odvojiti vrijeme za čitanje Biblije. Da ju možeš doživjeti u tišini, u miru, možda na ovdje u crkvi, kod kuće, ali stvori si uvjete za čitanje Biblije. I onda uđu u tu riječ. To je tako lekcija divina koju su nam preporučili benetinci. Uđeš u riječ, moliš, osluškuješ. Ponovno čitaš, razmatraš, dok god ta riječ u tebi nešto ne pokrene, onda ta riječ ima svog učinka. To je njezina bit, pa evo na kraju ovog današnjeg susta želim da ta riječ sve na zajedno još više i dublje pokrene. Hvala lijepo.